tvrtka Excel za nekretnine čini se došla pameti. Kako neslužbeno doznajemo iz gradske uprave, obećali su kako će u vrlo skoro vrijeme gradu isplatiti dugodne neplaćanja koncesije, koji je u vremenu s kamatama i dugom prema državi narastao na ukupno 30 milijuna kuna. Grad je dobio i prvostupansku presudu nadležnog suda. Carina je navodno provodila nekakve postupke, no Žičara usprko svemu posluje i danas. Grad Dubrovnik je napravio sve ono što je trebao napraviti sukladno zakonu. Dakle, Prijavio je tvrtku celcu nekretnine zbog neplaćanja koncesijske naknade grada Dubrovniku u nadležnom tijelu. Nadležno tijelo je Carina Republike Hrvatske i od njih očekujemo žurno postupanje. Situacija oko Dubrovačke žičare cijelu hrvatsku javnost nekoliko puta je digla na noge. Zbog nje se donio i zakon o žičarama, a cijelu situaciju komentirao i ministar financija, koji je između ostaloga prije dva dana nacionalnim medijima poručio kako bi zatvaranje žičare prije sezone bila loša reklama. Pa ne mislim da je ministar to poručio meni. U istinu je Žičara jedan ekonomski plus sigurno jer oni plaćaju PDV i sve one poreze koje treba uplaćati, ali ono što trebaju plaćati također je koncesija i to očekuju građani grada Dobrovnika. U cijelu situaciju uključeno i državno odvjetništvo koje je gradu Lani dalo preporuku da ne potpisuje ugovor se Excel za nekretninama prije podmirenja duga, a s poslom nastavljaju i dalje. Prema informacijama koje smo jučer dobili iz državnog odvjetništva, državno odvjetništvo je uputilo uh, tekst nagodbe uh, tvrtke Excel za nekretnine gdje oni trebaju platiti za ostale dugove prema gradu Dubrovniku i prema Republici Hrvatskoj. U protivnom jedino što Carina treba napraviti i može napraviti je zatvaranje žičara. I dok su prije samo tjedan do dva dana iz za nekretnina na novinarske upite redovito odgovarali kako grad samo traži izgovore da bi zatvorio žičaru, te kako bi to bila nemjerljiva šteta za dubrovački, ali i hrvatski turizam, čini se kako su mišljenje promijenili. Hoće li ispuniti obećanje, platiti dug i konačno potpisati ugovor o koncesiji, mogli bismo doznati već sljedeći tjedan.